Ajde da budem potpuno jasna. I to jasno sam spremna iskomunicirati. Dakle, meni je čak bilo i logično i nisam imala nikakvih dilema kad je ministarstvo odlučilo sklopiti ugovor sa fakultetom, jer je u tom trenutku to bilo najbrže, najjednostavnije i zakonsko moguće. Ali, sad dolaze ali i ono što je važno. Ministarstvo apsolutno može baratati sa svim podacima koliko neki radovi, riječ je bilo o određenim radovima koje radi Geodetski fakultet, koštaju na tržištu. Jednako tako se je znalo da to ne radi Geodetski fakultet, nego su oni za to uzeli podizvođače, da ne bi bilo čuđenja. Neki od profesora s fakulteta su imali svoje privatne tvrtke, pa su te privatne tvrtke radile za fakultet. A fakultet je samo bio onaj protočni bojler koji uzimao svoj dio. To su ljudi koji su pratili u Ministarstvu kulture i medija, morali znati, imali evidentirano, morali su im lampice biti u crvenom i o tome su morali obavijestiti ministricu Obuljen Koržinek. Ministrica odgovara, dakle ona je ta koja odgovara za cijeli sustav. Ona je ta koja ne može i ne smije onako bahato odgovarati i prozivati novinarku ili novinarka nešto otkrila, nego mora doći i reći kako je stvarno stanje. Pri tom ja moram reći sljedeće. Ja vrlo rijetko govorim o obnovi Cvelferije, odnosno obnovi od poplave koje je bilo na području 6 naselja. Ono što je samo očito na poslu koje je radilo sa ministarstvom, a radilo je snimku 3D zgrade koje su zaštićeni spomenici kulture, dakle ono što je na razlici cijene uzeo Geodetski fakultet, to je više nego što je koštala cijela obnova Cvelferije, gdje je 40 zgrada javne namjene obnovljeno, 1060 novih kuća napravljeno i preko više od 2000 kuća rekonstruirano u 15 mjeseci. Pa sad samo da vidimo razmjere svega toga. Dakle, to je koštalo manje nego samo ovo što je Geodetski fakultet na razliku cijeni. I ministarstvo je to moralo znati. Apsolutno, to uopće nema nikakve dileme. A zašto ministrica to taji? Zašto to nije tema za premijera Plenkovića? Ja mislim da je itekakva tema i da je to samo vrh ledene sante. Hvala lijepo.